Upoznajte Dalmatinsku Zagoru, destinaciju iznimnih prirodnih, kulturnih i povijesnih znamenitosti, dinamičnog i raznolikog pejzaža, prepunog izvora i vodotokova, jedinstveni krajolik čiju široku lepezu turističke ponude obogaćuje jedinstvena prirodna ljepota. Dobrodošli u Dugopolje, mjesto podno Mosora u zaleđu Splita, gdje se prostiru velika polja po kojima je Dugopolje i dobilo ime. Posjetite prirodni fenomen na sjevernim obroncima Mosora, jedan od najljepših bisera prirode krškog kraja, špilju Vranjaču, zaštićeni geomorfološki spomenik prirode. Upoznajte čudesni podzemni svijet i otkrite bogatstvo špiljskih ukrasa raznih oblika i boja. Nakon ove ljepote i puni utisaka svakako posjetite i muzej u kojem se nalazi etnografska i arheološka zbirka Narodne knjižnice u Dugopolju. Pisani tragovi o povijesti Dugopolja rijetki su i malobrojni, stoga su fizički predmeti koji prikazuju način života i različite povijesne utjecaje osobito vrijedni svjedoci prošlosti ovog kraja. Na rijeci Cetini kao na dlanu stoji grad Trilj, poznat po ostacima rimskog vojnog kampa, srednjovjekovnim utvrdama Nutjak i Čačvina, te mlinicama iz 17. i 19. stoljeća na rijeci Grab. Grabske mlinice izazivaju divljenje već samom činjenicom da su u funkciji više od 600 godina. Na ovom području svako domaćinstvo uzgaja i posjeduje velik broj hektara vinograda, a njihova vina su nezaobilazna karika u lancu bogate gastroenološke ponude ovog kraja. Kušajte i osladite nepce vinima triljskog kraja u vinariji Krolo. Upoznajte uzvišeno mjesto dalmatinskog krša, tvrđavu Klis, koja se nalazi na vrhu kamene strme i nepristupačne klisure, odakle se otvara rajski pogled na okolne gradove. Tvrđava Klis jedna je od najistaknutijih fortifikacijskih građevina u Hrvatskoj, čija impozantna povijest datira još iz razdoblja prije Krista. Svjetsku slavu stekla je time što je na njoj snimana popularna serija Game of Thrones ili Igra prijestolja. Klišani su tvrđavi dali novi sjaj. Klišku tvrđavu moguće je posjetiti te uživati u prekrasnim noćnim prizorima. Upoznajte još jedan biser dalmatinskog zaleđa, grad Vrliku. U Vrlici možete provesti dan istražujući ljepote prekrasnih planina Dinare i Svilaje. Planinareći i uživajući u svježem zraku, popeti se na tvrđavu Prozor i uživati u prekrasnom pogledu. Peručko jezero i izvor Cetine savršen su odabir za izlet u prirodu i raj na zemlji za sve koji uživaju u veslanju i vodenim sportovima. Vrlika je poznata po Vrličkom kolu, koje je upisano na UNESCO listu nematerijalne baštine zbog svoje specifičnosti da plesače ne prati ni glazba niti pjevanje. Ritam vlastitih koraka je jedini zvuk koji ćete čuti. Nakon svih ovih ljepota uputite se u bajkoviti krajolik i posjetite viteški grad Sinj. Na kamenoj litici tvrđave grada, do koje vode postaje križnoga puta, postavljen je brončani kip Gospe, odakle se pruža pogled na najveći dio Sinja, okruženog planinama Dinara, Svilaja, Kamešnica te na Sinjsko polje, koje presjeca rijeka Cetina. Gradom dominira crkva u kojoj se nalazi slika čudotvorne Gospe Sinjske, koja se može ubrojiti među ljepše slike u kršćanskoj umjetnosti. Sinjani su utemeljili vitešku igru Alku, koja se od 2010. nalazi na reprezentativnoj listi UNESCO-ve baštine. Posjetite Muzej Cetinske krajine Sinj, zbirke Franjevačkog samostana u Sinju te Muzej Sinjske alke, posvećen viteškom turniru koji se svake godine u kolovozu odigrava upravo u Sinju. Sinj i Cetinska krajina su pravi raj za gurmane, poznati po vrlo ukusnim i jedinstvenim jelima. Osim sinjskih arambaša, uvijek gostoljubivi Sinjani rado će ponuditi i razne delicije te mnoge specijalitete karakteristične za Dalmatinsku Zagoru.
dođite u Dalmatinsku Zagoru i upoznajte ljude velikog srca koji će vaš boravak učiniti nezaboravnim. Dobrodošli